U Ljubinju je naš Ivan Pavković. Ivane, u Stolac, Ljubinje, dakle, najteže pogođeno ovim potresom. Kakva je situacija u tom gradu? Tako, Irena, ovdje nije bilo, dakle, ozlijeđenih ljudi, ozlijeđenih stanovnika, međutim, materijalna šteta je znatno veća nego što je to u Stolcu i velika je bila panika, kako čujemo od ljudi ovdje tijekom noći, dakle, nakon što se dogodio prvi potres, pa onda su uslijedili, dakle, i ti među kojima su bili neki od jačih potresa, ljudi nisu znali smije li ostati zapravo u svojim kućama, tako da kažu da je većina stanovnika zapravo noćas provela noć na ulici, zapravo ispred stambenih objekata, neki u svojim automobilima su spavali. Dosta objekata je oštećeno. Oštećeno je dosta automobila, dakle, od tih krhotina koje su padale sa krovova. Ono što je najteže je zapravo da je pogođena zgrada općine. To je riječ o Austro-Ugarskoj zgradi. Ona se nalazi tu iza mojih leđa i možda zapravo sad sa vanjske strane se i ne vidi kolika je to šteta. Više se to vidi i osjeti kad se uđe unutra. Dakle, potpuno je, kako se pretpostavlja, statika poremećena ove zgrade i upitno je hoće li ona uopće više moći i ostati. Riječ o zgradi koja je izgrađena prije 111 godina. Ovdje kažu da je ona već preživjela niz jakih potresa koji su pogađali ovo inače trusno područje, ali evo ovaj potres čini se napravio najviše štete. U općini kažu kako će morati izmjestiti sve svoje službe i centar za usluge građanima, najvjerojatnije obližnji hotel, dok se ne vidi što će biti s tom zgradom. Ona nije tako davno renovirana, međutim, očito je zgrada bila u starije dobi, tako da je bilo teško izdržati potres takvog intenziteta. Osim te zgrade, oštećena je i zgrada Doma zdravlja, međutim, ne u tolikoj mjeri i uopće ne pretpostavljaju kako će Dom zdravlja moći ostati u svojem objektu. Tamo se i dalje pruža usluga najnormalnije. I, dakle, stambeni objekti su dosta pogođeni. Dvije obitelje su iseljene iz jedne zgrade, dakle, zgrada sa dva stana. To je također austro-ugarski objekt i više se u toj zgradi neće moći stanovati. Bili smo pokraj nje, dakle, ispucali su zidovi i vrlo je opasno zapravo biti i unutra i blizu te zgrade. Dakle, stavljena je traka i policija ne da njoj dalje prići. Također su još dva stana poprilično oštećena, međutim, ne u tolikoj mjeri i obitelji koje tamo žive su ostale u tim stanovima. Ovdje općini napominju kako je riječ o jednoj od najsiromašnijih općina u Bosni i Hercegovini u entitetu Republika Srpska i da ovolike razmjere štete oni neće moći sami pokriti. Kaže da im dobro dođe bilo kakva pomoć. Ona je već najavljena, dakle, član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, Milorad Dodik, već je najavio kako će izdvojiti pola milijuna maraka i poslati, to je dakle 250 000 eura kao pomoć Ljubinju. A evo ovdje imamo najavljen dolazak i predsjedatelja predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Džaferovića, koji je malo prije posjetio Stolac, a nakon čega, dakle, dolazi i ovdje u Ljubinje. Ljubinje i Stolac su, dakle, općine uz Berkovića koje su najbliže epicentru ovoga potresa, gdje se, dakle, pretpostavlja po seizmolozima da je čak potres bio intenziteta 6,1, što je, dakle, potres koji se kategorizira kao razoran. Ono što je, možemo reći, sreće o tom svemu, da je potres, dakle, taj epicentar je u nenaseljenom području, inače područje istočne Hercegovine je slabo naseljeno, tako da zapravo postoji, dakle, ljudska žrtva u Stolcu. Međutim, što se tiče materijalnih šteta, one čak i nisu tolike kolike su mogle biti kod potresa takvih razmjera. Dakle, osim u Ljubinjevu, čuli smo već, šteta ima i u Čapljini, gdje su vatrogasci intervenirali više od 60 puta. Također, manje štete su zabilježene i u Mostaru. Ekipe su svugdje na terenu, ovdje u Ljubinju, od samoga jutra su, dakle, sve ekipe angažirane, obično je pomoć iz Trebinja i iz Bileće kako bi se pomoglo ljudima. Dakle, niz krovova je oštećeno, niz dimnjaka je ono što se u ovom trenutku radi. Dosta ljudi u ovom trenutku na ulicama ovdje u Ljubinju je da se sanira ta šteta. Ovdje se nadaju kako će moći u što skorijem vremenu popraviti ono što se popraviti da, a ono što se ne može, da će se morati onda uz pomoć viših razina vlasti dodatno popravljati. Dakle, zabrinutost još uvijek ima, pogotovo zbog upozorenja, a i, dakle, spoznaja da nakon jakog potresa može uslijediti niz drugih. Manjih ih je već bilo, dakle, onih nešto jačeg intenziteta, čak 14. Ljudi kažu da su i ovdje primali zapravo dojavu netom prije nego što ih je potres pogodio preko Android aplikacija da će se potres dogoditi, tako da su neki čak, dakle, bili i spremni bježati iz svojih domova zbog tih dojava. Ali evo, dakle, ono što naglašavaju u Ljubinju, da je najvažnije da je sve unatoč velikoj materijalnoj šteti proteklo bez, dakle, ozlijeđenih ljudi u ovoj općini. Ivane, hvala ti lijepo za sve ove informacije o posljedicama potresa.